Zaboku osposobljene kuharice i dadilje u sklopu projekta Mi pomažemo starijima 2. Zlatko Brlek o državnom financiranju projekata, kreditima i obnovi Kumrovečke pruge. Grad Sveta Nedelja po prvi put obilježio Nacionalni dan epilepsije. Zagorska razvojna agencija, jedna od najboljih u Hrvatskoj, realizirala čak 102 projekta. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate podnevne vijesti televizije Zapad. U sklopu projekta Mi pomažemo starijima 2, 29 novih kuharica i 23 dadilje pomagat će starim i nemoćnim osobama u Zagorju. U Zaboku, u Gradskoj galeriji, kuharicama i dadiljama uručena su svečana uvjerenja o stručnom osposobljavanju. Projekt Mi pomažemo starijima 2 vrijedan je 4,8 milijuna kuna u trajanju 18 mjeseci. Djelatnici Gradskog društva Crvenoga križa Zabok, Dragici Nešnjak i Svetoga križa Začretja, 58 je godina. Zaposlena je u projektu Mi pomažemo starijima 2 te vodi brigu o 6 korisnika kojima obavlja poslove poput nošenja drva, plaćanja režija, vođenja liječniku, podizanja lijekova i svega što je potrebno. Bila sam od 2010. nezapošljena, tako da ovo je veliki spas. Jako sam zahvalna, zadovoljna, puno smo pomogli korisnicima, vezani su za nas. Tako da nas očekuju i u trećem poslu. Projektom su zaposlene 4 koordinatorice i 1 koordinator te 53 pripadnice ciljne skupine koje će brinuti o 343 korisnika projekta. Projekt će obuhvatiti velik dio Krapinsko-zagorske županije. Ono što s velikim nestrpljenjem čekamo je da se raspiše za Želi 3, pošto su se stvarno korisnici i naše ovoga gospođe zbližili, postali su kao jedna velika obitelj. Projekti Mi pomažemo starijima koji su vezani uz natječaj za Želi izuzetno su vrijedni po doprinosu društvenoj zajednici. Veliki su po emotivnom naboju koji MIPOS i 1 i 2 ima u svakoj aktivnosti koja se provodi kroz ovaj projekt. Naime, Krapinsko-zagorska županija na svom području nastoji što više osigurati sve ono što je potrebno za zadovoljenje potreba onih koji su u trenutno lošoj socijalnoj situaciji. Upravo se pomaže tim samačkim domaćinstvima. Nositelj projekta Mi pomažemo starijima je grad Zabok, stoga je gradonačelnik istaknuo njegovu važnost. Već nakon 2-3 mjeseca postalo je jasno da je to izuzetno važna i kvalitetna stvar. Odabrali dobre pouzdane partnere i došli do cilja i onda rekli idemo dalje. MIPOS 2 i sad Boga molimo da ide MIPOS 3 za zadovoljstvo da si zapravo proširio krug onih ljudi koji ne budu patili zbog toga što nemaju zaposlenje. Ivana Ferdelja iz Oroslavja po struci je komercijalistica. Radi u Gradskom društvu Crvenoga križa Zabok kao gerontodomaćica, a u ožujku će napuniti 25 godina. Ovaj posao, kaže, nešto je najljepše što joj se u životu dogodilo, jer pomaže starim ljudima kojima je pomoć doista potrebna. Gradonačelnik Klanjca Zlatko Brlek otkrio je kako funkcionira državno financiranje projekata. Naime, dok država vrati novac za projekte, jedinice lokalne samouprave primorane su dizati kredite. S druge strane, Brlek je objasnio zašto bi obnova Kumrovečke pruge revitalizirala općine i gradove vezane uz tu prugu. Grad Klanjec nalazi se po indeksu razvijenosti u 5. skupini, što znači da mora osigurati 20 do 30% vlastitih sredstava. Gradonačelnik Brlek otkrio je da od države očekuju povrat novca u iznosu od 5 milijuna kuna za projekte koji su realizirani, no kako izgleda, taj povrat nema izvjestan rok. Dječji vrtić je naš pušten u rad 1.1.2021. godine. Zahtjev za isplatu smo poslali i okončenu situaciju 23.4.2021. godine, do danas još uvijek nismo dobili. Niti ne znamo kad bi mogli dobiti ta sredstva, a to je sredstva od 3 milijuna 770 hiljada kuna samo za dječji vrtić. Međutim, jedinice lokalne samouprave najčešće su primorane uzimati kredite kako bi pokrile iznose koje čekaju države. Kredit koji smo uzeli, praktički događa se to da mi kao jedinice lokalne samouprave na neki način kreditiramo državu. Državu, iako oni vele da su oni novce povukli i da novaca ima. Međutim, jako je dug put od kad vi predate okončenu situaciju pa dok te novce
dobiti. S druge strane, pojedine jedinice lokalne samouprave suočavaju se s nedostatkom javnog prijevoza. Još uvijek je bolna točka Kumrovečka pruga, čija bi obnova donijela veliki napredak, ali do sada nije bilo političke volje da se ona zaista obnovi. Pa ne samo gospodarstva, prvenstveno bi donijela novi život na ovo područje, jer s tom prugom vi ste u Zagrebu praktički na glavnom kolodvoru za 35-40, nek bude i 45 minuta. Izbjegavate gužvu, sigurnije putujete, a praktički iz jednog kraja na drugi kraj grada u Zagrebu bi trebalo više vremena. Načelnici i gradonačelnici, čije su općine i gradovi vezani uz Kumrovečku prugu, već su do sada izrazili svoje nezadovoljstvo po pitanju njezine obnove, posebice zato što je izostavljena iz projekta Sjever. Hrvatski sabor još je 2008. godine proglasio 14. veljače Nacionalnim danom oboljelih od epilepsije. Ove godine po prvi put se obilježavanju toga dana priključio grad Sveta Nedelja, a senzibilitet za potrebite pokazali su osvjetljavanjem gradskog trga u Ljubičasto. Iako su možda neki pomislili da ljubičasto osvjetljeni gradski trg u Svetoj Nedelji ima neke veze s proslavom Valentinova, ljubičasta boja je ipak iskazivala solidarnost s osobama koje imaju epilepsiju. Ove godine po prvi puta smo odlučili obilježiti Međunarodni dan borbe protiv zapravo epilepsije. To je jedna vrlo teška bolest i praktički evo baš me jedna naša stanovnica zamolila ako se mi možemo pridružiti toj akciji. I moram se zahvaliti ovim putem, evo, hvala Majo na tome, tim više što nam je čak jedan naš kolega koji je također evo, za malo imao tih problema. Onda smo se tek, moram čak evo reći, i malo više pozabavili tom temom i skužili da preko 50 milijuna ljudi diljem svijeta pati od toga. Nacionalni dan oboljelih od epilepsije ne obilježava se slučajno na isti dan kad i Valentinovo. Naime, Sveti Valentin, osim što je zaštitnik zaljubljenih parova, on je i zaštitnik osoba oboljelih od epilepsije. Evo, Hrvatski sabor je 2008. godine proglasio evo, taj dan, evo na današnji dan, evo dan Svetog Valentina. Sveti Valentin je poznat po ljubavi i po naravno po tome da mi možemo i trebamo pružiti ljubav prema našim bližnjima i prema svima, ali prvenstveno možda bi danas trebali ipak fokus baciti na bitniju stvar, a to je ipak ljubav prema onima koji su bolesni, koji su nemoćni. Te nadogradnje u Svetoj Nedelji ne nedostaje, te se posebna briga vodi o svim ranjivim skupinama na njihovom području. U Krapini su predstavljene aktivnosti Zagorske razvojne agencije. Tijekom prošle godine Zara je pripremila 102 projekta u vrijednosti većoj od 500 milijuna kuna. U inkubatoru u Krapinsko-zagorskoj županiji održana je konferencija za medije na temu aktivnosti Zagorske razvojne agencije u 2021. godini. Zara je između ostalog i pratila provedbu 76 projekata za tijela javne vlasti u vrijednosti većoj od 350 milijuna kuna. Mi smo kao razvojna agencija prepoznati partner na regionalnoj, često traženi na nacionalnoj, ali i na internacionalnoj razini, kao član Eurada mreže, koja je mreža razvojnih agencija na europskoj razini, te na taj način doprinosimo održivom razvoju Krapinsko-zagorske županije kroz provedbu aktivnosti. U 2021. godini ponosimo se time što smo finiširali izradu plana razvoja Krapinsko-zagorske županije do 2027. godine, koji je krajem godine usvojen. Također je donesena strategija digitalizacije Krapinsko-zagorske županije u čijoj smo izradi sudjelovali, te strategija razvoja ljudskih potencijala. Krapinsko-zagorski župan izrazio je čestitke agenciji na broju od nekoliko desetaka uspješno pripremljenih kao i provedenih projekata. U posljednjih nekoliko godina gdje se je naša razvojna agencija pozicionirala na kao jedna od najboljih u Republici Hrvatskoj. I to nije moje mišljenje, ona može biti objektivno i subjektivno, nego to je jednostavno
mišljenje struke. Kao drugu izuzetno bitnu stvar župan je naveo strateške dokumente, njih 5. Tu su još 2 dokumenta koja moraju donijeti, a to je izrada master plana gospodarskog razvoja Krapinsko-zagorske županije. Po tom pitanju župan Kolar doduše očekuje veću aktivnost Vlade Republike Hrvatske i nadležnog ministarstva. Napominje da sada raspisani natječaj za prijavom za izradom projektne dokumentacije nema jasno definirane kriterije po kojima će ocjenjivati vrijednost projekta. Danas se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje promjenjivo vrijeme, pretežno oblačno s kišom u drugom dijelu dana, kada će puhati sjeverni i sjeverozapadni vjetar. Najviša dnevna temperatura bit će oko 13 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja podnevnih vijesti. Ostale novosti donosimo u 17.30 te u zapadnom dnevniku u 20 sati. Do tada, lijep pozdrav!